Proganjamo je jedan motiv, motiv ponavljanja. Na primjer, povijest se ponavlja, ali ne ponavlja se povijest, nego ljudi ponavljaju povijest. U životima nekih obitelji se stalno ponavljaju isti slučajevi, a da toga nisu ni svjesni. I počela sam pisati esej o ponavljanju. Kroz taj esej počeli su se pojavljivati neki likovi. I onda sam nazvala svog urednika i rekla, čuj, šta da ja radim s ovim? I poslala sam mu to što sam napisala, bilo je oko 50 kartica. A on mi je rekao, a slušaj Mane, to ti je roman? To ti je za roman, jesi li u stanju to napisati? Ja sam rekla, jesu. I prošlo je 4,5 godine. Zadovoljna sam što sam uspjela u toj formi nešto napraviti. Ja ne znam je li to dobro ili nije. Nekako primljeno je dobro, ali nemojte misliti da ja užasno ne sumnjam i dalje. Uopće u sve to što sam napisala. Snebivaš me je zapravo jedna riječ koja je oksimoron. Ona znači zadivljena sam i užasavam se. Šokirana sam. Dakle, istodobno, a tako se i glavni lik romana često nalazi u situacijama gdje ga, to je žena, je glavni lik romana, gdje se ona snebiva od svijeta u kojem živi, od likova koje susreće, ali se i iznenađuje, oduševljava pojavom jednog dječaka, kada je ona već starica, jednog dječaka koji ipak još ima neke vjere i govori neke prave rečenice. I on joj nekako produljuje život. Kada se seksa, onda je to pitanje požude. Ali kada se s jednom ženom ili s jednim muškarcem želi spavati u postelji, u istoj postelji, danima, noćima, kada dan nije dovoljno dug da budeš uz tu osobu, kada su ta 24 sata preslaba, premala, prekratka, onda je to ljubav. Moj otac bio Rus, od svih ruskih imena moja majka upravo izabrala baš Andrej. Susretala sam vas ovdje više puta jer uvijek sam vas htjela pitati zašto baš Andrej? Pa pitajte me sada. Ja ću vas provozati barkom, a vi pitajte. Možda mu kaže da ne, hvala i stoji dalje na muliču. A što bih ja radila na toj vašoj barci? Pa plovili. Neću, odgovarat će mi kamenčani. I onako vas odgovaraju. Nije mi sve jedna niče. Zove se Dala. Dođite. Duša. Nikad ne plivajte morem, uvijek samo plivate. Moja barka je prljava, ali imam bijeli ručnik, suhi, nekad smjestit ćemo se na palubu, sunčat ćete se, plivati tamo daleko. Biće već nekako. Dođite.